Hvaljen Isus i Marija, dragi prijatelji, Božji blagoslov, nadam se da ste svi dobro. Evo idemo na jedno malo hodočašće, kako sam obećao, kad smo napravili onu jednu, hajde nazovi nagradnu igru, kao napravit ćemo jednu malu foru da izaberete najbolju pjesmu, pa onda smo čekali da vidimo koja će to pjesma najviše dobiti glasova od vas. Pjesma, pretpostavljam da znate koja je pobjedila, a nećemo to još ništa govoriti, to ćemo reći tek u onom trenutku kad budemo na lokaciji gdje ćemo snimiti ovaj video. Sad se vozimo trenutno iz Dubrovnika na određenu lokaciju gdje ćemo snimiti pjesmu koju ste vi izglasali i koja je pobjedila. Evo, lijep je dan nakon dugo, dugo dana kišnih. Baš je bilo puno kiše, tako da smo baš, evo, ugrabio sam jedan trenutak kad neće biti kiša, a danas je lijep dan i onako malo ima i bure. Nadam se da gore gdje bude mišo neće biti toliko hladno. A također, imaju prednosti što je hladno. Prošli put kad sam snimao tamo određenu pjesmu, onda nas je isto malo bilo strah tih poskoka, bilo je baš nekakva, bio je neki period godine kad baš poskoka ima puno. Mi smo pošli tamo snimati spot i moj prijatelj Mišo i prijatelj Niki, koji nisu danas ovdje sa mnom, nisam htio gnjaviti, vodi sa sobom, ljudi imaju svoje obitelji, obaveze, imam i ja svoju obitelj, obaveze, dobio sam ispričnicu. Tako da me pustio moj dragi mali sin i žena da pođem da snimim ovo. I moj Renato prijatelj isto je bio s nama. Ali oni će naknadno reći par riječi, pa ću ja to smontirati kasnije. Ispričavam se, stavio sam očale, baš blješti, pa će mi biti možda lakše ovako voziti. Onda ima dosta izazova. Prošli put je bio izazov. Čim smo dron podignuli, a kako je tamo bilo, blizu tog snimanja gdje smo snimali je zračna luka Dubrovnik, onda valjda smo u jednom malom trenutku ušli u onu granicu, zonu gdje ne smiju letjeti dronovi i automatski nam je dron na nekoj određenoj visini se počeo gasiti i počeo padati, jeli? I onda u tom trenutku je moj prijatelj Renato skoro ostao kratke kose jer je dron točno letio prema njemu, ali Bogu hvala nije se ništa dogodilo, on se to nekako sportski, inače čovjek drži fitness i ima dosta jednako željak, brz, snašao se, nije mu bilo ništa. I ništa, gdje ćemo snimat spot, kako ćemo sad snimit spot? U to dolazi neki čovjek, a mi sve mislimo ono negdje je bio 9. mjesec, jer još je bilo vruće, sve se mislimo, što misliš, ima ljudi poskoka, ne daj Bože da nas neko, da nas negdje nekakva zmija pecne, ne bi bilo dobro. Kad nije prošlo 5 minuta, dolazi neki čovjek i kaže, pa gdje ste ovdje došli snimat spot, ovdje vam ima najviše poskoka. Kaže, ja sam vidio 3 neki dan, nama se noge ocekle, kako ćemo mi sad snimat tu spot? I uglavnom ništa, mi smo se pokupili, svo četvero, na jednu drugu lokaciju do ove, jer nismo ovdje mogli podignuti dron, i našli smo onda onu jednu čuvenu lijepu lokaciju koju sam ja možda mjesecima prije vidio, ali malo izgledalo dosta onako spuki, kako doći do tamo, nije baš bilo lako, nema nekog pristupnog, nekog dobrog puta. I onda smo mi krenuli ipak na tu adresu, došli smo tamo, onda smo hodali, imamo neke određeni, dosta hodanja imamo. Nije to baš da se sad parkira auto pa sad si ti već došao tu, ne, imaš ti dosta tu za nahodac. I došli mi tamo, a ono žbunje, šuška tamo, šuška vamo. Počeli mi molit, zdravo Mario, milosti puna, da nas što god ne napadne kakva zvijer. Kako smo se mi penjali, tako smo sve više i više molili. A ja na onom imam jedan svoj mali zvučnik, koji često koristim kada snimam ovako spotove negdje u prirodi. On je na baterije, jeli? I on se može sakriti negdje iz neke stijene i onda sinkronizirano pjevam, jeli? Da se poslije spoji video sa zvukom, da bude točno otvaranje usta kako treba. I
uzeo ja taj zvučnik i navio do daske. Svira psalam, svira pjesma, svira pjesma. Kako je svirala pjesma, tako je davala hrabrost. A sad ću vam reći, misli, šta imamo očekat? Zna se koja pjesma pobjedila, psalam 18 je pobjedio, naravno. I tako sam ja puštao psalam 18 do te lokacije. I u tom trenutku nam je baš dalo ohrabrenje, niko se više nije bojao ni zmije ni ničega. I kad smo došli na vrh, bilo još tih nekih stotinjak metara za proć. Moji prijatelji Mišo i Niki su rekli, ne, mi ti nećemo više dalje, a ako ćeš ti, idi ti sam. Ja sam činio par koraka, nosio na sebi onako gitaru, zvučnik, sve, i to je jedna stijena strma. Treba do nje baš uspjeti doći, evo nadam se da ću danas uspjeti doći tamo. Prošli put sam se bojao, bojali smo se ovih poskoka, a šta nas sad može napast? Sad nas može napast čaga. Ali nema veze, neće nama ništa biti. Kad smo već kod vepra, kako kaže, kako se zove vepar s tri noge. Nepar. Evo, nastavljamo s našom pričom. Evo, vidiš, ja sam na kraju od jednog pjevača završio kao vloger. Još ću vlog otvoriti. A neću. Ja volim pričat. Ja sam neki dan sam se sjetio, palo mi na pamet, Bog je toliko dobar da ti on da sladoled i plati ti sladoled i kaže, evo, ja ću ti dat sladoled i platit ću ti da ga pojedeš. I bit će ti dobar za zdravlje. Evo, toliko je Bog dobar, on ti daje milost na milost na milost na milost i želi da budemo sretni. I to sam, evo, Bogu hvala, ja osjetio i nadam se da vi to osjećate kroz mene, kroz moje brbljanje, jel? Hvala vam na podršci. I to me ponese, ta radost. A onda se stvaraju i nova prijateljstva, nova poznanstva. Evo, koliko vas ima na Facebooku, koliko vas večeras evo prati. Ja sniman ovo, sad je dan, vi ćete ovo gledat. Sniman dan prije, vi ćete gledat to danas, jeli, a to će biti, od danas će to biti sutra, u odnosu na danas gdje ja snimam. Tako da, Bogu hvala na vama, na tom zajedništvu. Jer što se događa? Pjevajući pjesme Gospodnje, vama srce se hrabri, a kad se vi ohrabrite, onda ste u stanju činiti Božje stvari. Vi više niste u strahu. Kad je osoba nije u strahu, kad se ne boji, kad ga Gospodin ohrabri, onda je u Božjoj volji. Onda ima, onda se ne boji ni za egzistenciju, ni za financije, ni za zdravlje, ni za virus, bilo kakav. Ne govorimo da trebamo kušnje raditi, da kušamo Gospodina, da ga iskušavamo. Draga braćo i sestre, hvala vam na svim evo podrškama kroz cijelo ovo vrijeme. Evo, Bogu hvala i na CD-u. Zahvalit ću se, iskoristit ću ovaj trenutak da se mogu kao čovjek zahvaliti baš ono po komodu, da nisam nekom radiju, televiziji gdje si limitiran, gdje onda i zaboravim puno. Htio bi se zahvaliti svima. Najprije se zahvaljujem svojoj obitelji koja je uz mene, mojoj ženi, ljubljenoj, koja me trpi. Jer kažem vam, ja nisam vam ja tako svet kao što izgledam. Kako je jedan rekao, ja mislim da je Derek Prince, onaj što je napisao knjigu Muževi i očevi, Boži lijek protiv odbačenosti i tako dalje, to su sjajne knjige koje sam pročitao, pa je on rekao u jednom tekstu, kaže, ovo je sve čovjek, ovo je pobožan čovjek. Onda je on rekao, u redu, dovedite mi njegovu ženu da vidim koliko je on pobožan i svet. Tako da ljubim evo svoje bližnje, moje najbliže, moga sina i moju ženu, onda ljubim svoju obitelj, svoje roditelje, naše roditelje. Zahvaljujem se na ljubavi i podršci. Htio bih posvjedočiti jedno svjedočanstvo. U biti svako naše svjedočanstvo je svjedočanstvo za Boga. Svako naše svjedočanstvo, jednu ruku, rekao bi moj Fraljubo, i proročanstvo. Sam prije neko određeno vrijeme, godinu i nešto dana, kad sam razmišljao o albumu, bilo je teško pomisliti kako krenuti. Jer gledajte, sve lijepo, sve to dobro zvuči, fino, mi se svi hvalimo, međutim treba to snimiti, treba te troškove pokriti, treba CD napraviti, teška su vremena, ljudi nemaju novaca, teško naći sponzore. I Bogu hvala, hvala dragi Isuse, što si mi omogućio da to napravim, što si mi je kroz molitvu dao ljude koji su pomogli.
evo, zahvalio bi se ovim putem od srca mojoj dragoj sestri Mariji. Hvala draga Marija na ljubavi i na pomoći koju vam je Isus stavio na srce, jer danas zahvaljujući vama ove pjesme s albuma dopiru do mnogih ljudi, do mnogih vjernika i nevjernika, do svih ljudi koji su žedni za Bogom, a svi su ljudi i sva stvorenja su žedna za Bogom. Zahvalio bi se mojim duhovnicima, mojim prijateljima, braći svećenicima koji su mi dali podršku na ovom albumu. Tamo su spomenuti, svaki od njih izrekao jednu rečenicu, dvije. Hvala vam draga moja braćo, evo, drago mi je da sam i svojim talentom služio i s vama, gdje smo zajedno slavili svetu misu, slavili Gospodina. Zahvaljujem se evo svim suradnicima koji su bili na albumu. A, zahvaljujem se i vama draga publiko, ne bi vas nazvao publiko, publika je, kad rečem publika, onda to izgleda kao ja sjedim i vi mene gledate, slušate mene jer sam ja bitan. Neću tako reći braćo i sestre, jer niste vi publika, vi ste, publika je na koncertima, a ja ne smatram sebe koncertnim izvođačem, nego molitvenim pjevačem. Želim da svaka moja pjesma bude molitva, da ne bude nekako slavljenje mene samoga i moga izvođenja, nego čisto meditacija uz Božju prisutnost, Božju riječ, a ja sam tu samo medij, jedan transmiter, jedan koji to pretvara u emociju i to vas dotiče i onda Duh Sveti progovara i u vama, u vašem srcu. Bogu hvala na tom. Evo, hvala vam što ste mi podrška svo ovo vrijeme i što volite sve te pjesme. Imam i novih pjesama puno. Stižu sad nove snimke, novi albumi. Evo, prije par dana sam bio u Međugorju. Snimio sam lijepi koncert. Snimili su gore na poziv Radio Mir Međugorje 24. rođendana. I mislim da je baš lijepo ispalo. I hvala evo radiju na pozivu. Od srca hvala. Baš je bilo lijepo, posebno na posljedbi u Međugorje, jer posebno volim Međugorje. Međugorje mi je puno plodova donijelo duhovnih, zahvaljujući Majci Božjoj. Idemo na jednu finu nadmorsku visinu. Trenutno se nalazimo u Konalima. Idemo prema Snježnici. Snježnica vam je jedina evo planina ovdje u našem kraju. Nije previsoka, ali vrlo lako zapamtiti njezinu visinu. Njezina visina vam je 1, 2, 3, 4, 1234 metra. Mi nećemo ići na sam vrh. Ićemo na onu točku gdje smo snimali Psalam 18. Ali i to će biti dovoljno visoko da se s te točke vidi jedan predivan pogled na cijelu dolinu Konavolsku. Vidjet ćemo i do Dubrovnika sve, i otoke, i Lafite. Nekad su govorili da se moglo čak i Italija vidjeti obrise sa brda, kad je onako jako lijepo vrijeme, zimsko, burno. Da, vrlo moguće. I to je moguće, sve je moguće. Baš me zanima, jer je onaj put gdje smo se prije penjali još više zarastao, ili je prohodniji nego što je bio. S obzirom koliko je vremena prošlo, možda je još teže prolaziti, ali mi vjerujemo da ćemo lako proći tom stazom sve. Evo još malo. Imamo mi tu još, ja mislim da smo došli. Došli smo, sad ćemo parkirati u auto ovdje i onda se vraćamo za koju minutu. Evo nas prijatelji dragi, došli smo na jedan lijepi pogled. Evo ovo vam je lijepo Konavle, predivno. Pogledajte, čak ima i snijega gore po brdima, po vrhu onih brda. Ovdje je lijepo, fino, freško, neće biti zmija 100%.
Možda ulovimo kakvog vepra ili on nas, ali neće, vjerujem da će biti dobro. Malo puše, onako nije baš ni toplo, ali nije ni puno hladno. Pogledajte koliko tu još ima gore brda. Mi ćemo sad polako ići tim tom stazom, nekakvim makadamom, nekakvom kozijom stazom. Idemo do točke odredišta gdje smo snimali Psalam 18. Ostavili smo naš auto tu i polako idemo. Sad ćemo malo. Evo me. Nisam razmišljao. Rekao sam vepara, nisam spomenuo medvjeda. Valjda neće biti medvjeda. Mislim da nema u nas medvjeda. A ako bude, onda ćemo ga, kako kaže ono, zapravit ćemo ga vjernikom. Pa ćemo ga zamoliti. Bože, učini ovoga medvjeda vjernikom. I onda ono, medvjed stane, prekrsti se i kaže: Bože, blagoslovi ovu hranu koju ću blagovati danas. Neće nas valjda pojesti. Mogu vam reći, put je dalje onako zarasto. Mi ćemo se držati staze, nećemo srljat, nećemo ići van staze jer smo tu nekako najsigurniji. Kondicija mi je na nuli, već sam se zapuhao, a nisam 10 metara napravio. Ali dobro, fino je, freško. Ovdje čak i puše. Ali mogu vam reći, zanimljivo je sam ići negdje u nekakvu zabit. Čovječe, snimam ovo kao da ste vi sa mnom spojeni, kao da ide uživo. Ohrabren sam, bez obzira što sam sam. Čovječe, pogledajte. Divota, jel da? Kako mi imamo prirodu. Trebali bi što češće izlaziti vani. Što češće boraviti u prirodi. Ne buljiti puno u kompjuter, u portale, u vijesti negativne. Što više biti u prirodi. Što više izaći vani. Ja ćemo vidjeti da se ništa drastično nije promijenilo. Da je dosta toga ostalo isto. Ne smijemo biti u strahu. Jako je svjež zrak. Jako je lijepo. Mogu vam reći, mene koji sam malo bronhitičar, malo to čak isteže, ali nema veze. Bar će nam se obnoviti crvena krvna zrnca. Okej. Čovječ, nemojte se ljuti zbog mojih očala. Jako blješti sunce. Bolje je ovako, lakše je meni. Bit će lakše i vama. Pogledaj ti, gdje smo mi došli. Evo ga. Ja vjerujem da će vam ovo biti zanimljivo gledat. Da nisam dosadan. Nekad je ovo bolje nego sva silna hiperprodukcija. Pa ako vam se svidi, mogu bi ja ovako stalno malo, pa da vi sa mnom iziđete, možda će vam biti zanimljivo. Pogledaj gdje mi idemo, čovječ. Onda će biti to dobro i za mene. Malo ću smršavit. Dobar je dan, dobar je. I hladno je, mogu reći. Mislim da je ovo nekih, trenutno sad nekih 2-3-4 stupnja, možda i 7 na suncu. Ali je hladno, reže pluća. Čovječe, pogledaj, moramo doći. Mi dolazimo gore, penjemo se na onaj rub tamo. Je vam poznata lokacija? U nevolji zazvah. Koga? Jahvu, gospoda svog. I Bogu svome zavapih ja. Ima jedna prednost kad si u prirodi. Možeš se derat i niko ti neće reći da si lud. Osim ovi koji gledaju na večer to.
Gospodin je pastir moj. Ni u čem ja ne oskudjevam. Na poljanama zelenim. Brr, on mi daje odmora. Na vrutke me tiha ne vodi. I krijepi dušu moju. Stazama pravim on me upravlja. Radi imena svojega. Pa da mi je dolinom smrti proći, zla se ne bojim, jer ti si sa mnom. Tvoj štap i palica tvoja utjeha su meni. Trpezu predamnom prostireš pred oči dušmanima mojim. Ulje mi glavu mažeš, čaša se moja preljeva. Dobrota i milost pratit će mene sve dane života moga. U Gospodnjem domu ću prebivati kroz dane mnoge. Ovo mi je zračna luka Dubrovnik. Tamo je Cavtat. Vidimo Mrkan Bobara, malo viri tamo. Ono u daljini, onaj otok vam je. Ako sam pravu, trebao bi biti Mljet. Nadam se da nisam falio. Nema, kad se popneš na jednu držinu visinu, onda ti se sve poremeti. Nekako nemaš osjećaj. Lijevo, desno više. Dole granica s Crnom Gorom. Tamo, tu nam je, tamo nam je Prevlaka. Molunat. I ovo sve tu su konavoske stijene. Ako ste čuli za onu lijepu plažu Pasjača, to je vamo iza. To je ono predivno negdje. To je blizu Radovčića. Popovići u stvari su to, nisu Radovčići. Fino je. Amo mi, Marin hvalospjev. Pogledaj ovo. Veliča duša moja Gospodina i klikće duh moj Bogu mome spasitelju, što pogleda na neznatno službenice svoje. Otce će me evo svi naraštaj zvati blaženom, jer velika mi djela učini svesilni. Sve to je ime njegovo. Od koljena do koljena dobrota je njegova. Nad onima što se njega boje, iskaza snagu mišice svoje, rasprši oholice umišljene, silne zbaci s prijestolja, a uzvisi neznatne. Gladne napuni dobrima, a bogate otpusti prazne. Prihvati Izraela slugu svojega, kako obeća ocima našim, spomenuti se dobrote svoje prema Abrahamu i potomstvu njegovu do vijeka. Amen. Amen, aleluja. Dragi moji, jako je lijepo, ljudi, jako je lijepo. Baš mi je žao što niste sa mnom. Nemamo baš puno još. Blizu smo. Hajmo molit Oče naš. Na razmatrajući način. Tata naš ljubljeni. Tata naš ljubljeni. Naš ljubljeni ljubitelju, naš roditelju. Naša majko i oče. Ti, tatice naš. Odakle nam svako dobro dolazi. Koji nas je stvorio na svoju sliku. Koji nas stvara na sliku svoga sina. Koji nas je naučio ovu molitvu, tata ljubljeni. Blagosljeljamo te u ime tvoga sina, Isusa Krista. Sveti se ime tvoje tata. Koji jesi na nebesima. Koji jesi na nebesima. Svugdje si oče. Svugdje. Ti si oče. Sve vladar. Ti si svugdje. Nigdje ne mogu pobjeći od tebe. Nitko. Sve, u svemu, ti si Gospodine, da štit naša obrana, naš stvoritelj, ti si naš izvor, naš put, istina i život, naš početak i kraj, koji nema kraja. Ljubimo te, Oče,
ti koji si na nebesima, tamo gdje te ne razumijemo i ne shvaćamo, tamo gdje je Isus rekao u trećem poglavlju Ivanovoga evanđelja, ako ne razumijemo zemaljske, kako ćemo razumjeti nebeske stvari? E tako god će te ljubimo, onako kojeg ne shvaćamo i ne razumijemo, koji je iznad same riječi Otac, iznad same riječi Bog. Ljubimo te i zahvaljujemo ti se što si nam se pokazao u svome sinu Isusu Kristu i pokazao svoju ultimu, svoje ljubavi. Ne postoji ništa veće od njega. Sveti se ime tvoje, ti si jedini svet. Sve od tebe. Ti si drugčiji. Ništa nije slično tebi. Ništa nije isto kao ti. Ti si iznad svega. Ti si u svemu, ali iznad svega. Ti si najsvetiji. I sve svetosti, svaka svetost dolazi od tebe. Onoliko koliko čovjek otvori svoje srce, toliko tvoje svetosti u njega ulazi. Ljubimo te, sveti se ime tvoje, ljubljeni naš ljubitelju. Dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja. Dođi kraljevstvo tvoje, tatice naše. Tvoje kraljevstvo koje je jedino ispravno. Tvoje kraljevstvo koje je jedino kako treba. Tvoje kraljevstvo ljubi i njeguje život. Tvoje kraljevstvo nije tipično kraljevstvo sa mačevima i toljagama. Tvoje kraljevstvo je kraljevstvo ljubavi. Tvoje kraljevstvo je kraljevstvo Božje djece. Tvoje kraljevstvo je, Oče naš nebeski, najsvetije i najčišće. Tvoje kraljevstvo neka uđe u svaku poru našeg društva. Neka uđe u naše obitelji, naše domove, naše srca, našu domovinu, svijet. Neka tvoje kraljevstvo pobjedi u sili i snazi Duha Svetoga. U sili i snazi Isusovog uskrsnuća. U sili i snazi Isusova začeća, rođenja, javnog djelovanja. Ljubimo te, Oče nebeski. Ljubimo te u svim tvojim stvorenjima. U svim tvojim anđelima i arkanđelima. U svim tvojim životinjama, biljkama, prirodi. Ljubimo te u braći i sestrama. Ljubimo te u blaženoj djevici Mariji. Ljubimo te u svetome Josipu i svim svetima. A najviše te ljubimo u tvome sinu Isusu Kristu, našemu spasitelju, kojeg si poslao da nas spasi od Sotone, od nas samih, od sivila, od zla, i da nas vrati i posveti i da nas dovede k tebi, jer ti si nam cilj. Ljubimo te, Oče nebeski. Budi volja tvoja, ne moja, ne naša, tvoja volja bude. Tvoja volja neka bude. Nek se očituje tvoja volja u našem životu. Gospodine, naš ljubljeni Oče, neka tvoja sveta volja bude sa nama. Da sve što imamo bude tvoje, za tebe i po tebi. Kako na nebu, tako i na zemlji, Oče nebeski. Neka bude isto kako i na nebu, tako i na zemlji. Ne želimo ništa drugčije. Bez obzira na zlo i Sotonu koji vlada ovom svijetu, mi se njega ne bojimo. Mi s njime nemamo ništa, odrećemo ga se. Njega i njegovih suradnika. Molimo za sve one koji su se podali i koji nesvjesno ili svjesno služe zlu. Molimo za njih da ih, Gospodine, spasiš, obratiš, da ih vratiš na put dobra, na put svetosti, da nas sačuvaš od svake prepirke, od svakog razdora, pametovanja, umovanja, mudrovanja. Želimo da nas vodi Duh Sveti u ljubavi, da ljubimo jedni druge. Gospodine naš ljubljeni, ti si nam utrda, ti si naš ti, ti si naša hridina, Oče. Ti si naš Otac nebeski, ljubimo te. Hridino naša, hridino, ljepoto naša. Kruh naš svagdani daj nam danas. Prije svega daj nam kruh. Daj nam Gospodina Isusa Krista u Duhu Svetom da ga imamo, da se naša duša krijepi, da u našoj duši imamo raj. Da ne tražimo raj okolo, nego da raj bude u našoj duši, da raj bude u našem srcu, da raj bude u nama, već sad, da ne čekamo neki drugi raj. Hvala ti, ljubljeni Oče. Hvala ti, utrdo, utjeho naša.
onda nam daj kruh sa tvojim sinom. Sve drugo što nam daješ, neka bude po tvom sinu i za tvog sina. Kruh zemaljski, zdravlje, duhovno i tjelesno. Gospodine, pomozi nam u financijskoj krizi. Ne dopusti da propadnemo, da nemamo. Nauči nas da budemo zahvalni sa malo. Nauči nas da uvijek shvaćamo da nam je uvijek dovoljno kad nam ti daješ i više nego dovoljno. Nauči nas, Oče, da prepoznajemo uvijek tvoju volju, da je ljubimo iznad svega, da ti budemo vjerni, da se ne bojimo svjedočiti o tvom svetom imenu, da budemo uvjerljivi kršćani, da budemo gorljivi, jer naša vjera je gorljiva, nastala je na plamenu Duha Svetoga, nije nastala na nekom ledenjaku, da gorimo, da budemo autentični kršćani, ljudi i prijatelji čovjeka i Boga. Otpusti nam naše duge, otpusti nam sve naše grijehe koje i mi otpuštamo dužnicima našim i svim našim onima koji su nas povrijedili, koji nas vrijeđaju, koji nas omalovažavaju, koji se rugaju, koji nas truju riječima i djelima. Siguran sam da većina njih to čini nesvjesno. Nauči nas da takve isto ljubimo, kako bi nam ti pobrisao sve naše grijehe po krvi tvoga sina. Ne dopusti da upadnemo u napast. Ti nas ne možeš dovesti u napast, ti nas ne uvodiš u napast. Sotona nas uvodi u napast i mi sami sebe uvodimo u napast. Pomozi nam u tom trenutku da nikad ne upadnemo u napast i da uvijek Duh Sveti u mudrosti i razboritosti progovara u nama. Da čujemo tvoju riječ, da čujemo tvoj blagoslov. I izbavi nas od Sotone, tvojeg neprijatelja, koji je otpao od tebe, koji te ne voli, Oče, zato što si tako milosrdan i tako pun ljubav. Sotona želi zavladati ovim svijetom, želi da što manje ljudi dođe k tebi. Pa nas hipnotizira svojim podvalama. Kao što je pokušao Isusa prevariti u pustinji, ali Sina Božijeg se nije dalo prevariti. Neka nas taj Duh, isti Duh Sveti koji je vodio tvoga sina, danas vodi u ovom trenutku, da znamo razaznat podvale đavolske. Unutar naših obitelji, unutar naših zajednica, unutar naše crkve, unutar naše zemlje, naše grade, društva gdje živimo. Da uvijek znamo prepoznati podvalu đavolsku. Hvala ti, Oče nebeski. Hvala ti. Izbavi nas od zla, od svih demona njegovih. Izbavi nas od naših slabosti, od naših grijeha, od naših nagnuća, naših požuda. Pomozi nam da umrtvimo svoje tijelo, da naš duh oživi, da ti možemo služiti besprijekorno, u svetosti i čestitosti srca, kao što ti služi Majka Marija, koji nam danas šalješ da nas hrabri i bodri kao duše u čistilištu. Blagoslovi našu crkvu. Ujedini nas, Oče. Ne dopusti razdore i raskole. Jer duh razdora koji vlada u svijetu, u zajednici, u brakovima, u obiteljima, u crkvi, u društvu, u svakom segmentu društva, želi da se razdijelimo svi. Da se ja razdijelim u sebi, da me ima trojica. A ti ne dopusti to, Oče. Razdijeli samo grijeh, a sačuvaj ljude. Spasi nas po svome sinu, Isusu Kristu, kojeg si nam dao, kojeg ljubimo i kojeg prihvaćamo svojim kraljem i spasiteljem i koji vlada u vijeke vjekova. Amen. Hvala ti, Oče nebeski. Evo, draga braćo i sestre, došao sam na lokaciju, možda ste primijetili, ova stijena vam je poznata, je li tako? Samo nemam sad trenutno drona, ruke mi nisu toliko duge. E, sad ćemo mi na ovoj lijepoj lokaciji otpjevati našu pjesmu pobjedničku i s time ću vas danas pozdraviti. Već smo dugo u programu, mislim da je bilo interesantno, da nisam bio dosadan i da ćete uživati u prirodi, ako ne u mome govoru.
ljubim vas i blagoslivljam. Ide pjesma. Sad ću gasit dok ne postavim svoj setup. Evo ga, sve spremno. Pozicija je, vidite koja. Gitara je tu, bemol je spreman. Idemo. Možete pjevati skupa sa mnom. Valovi smrti okružiš me, prestraviše bujice pogubne, užad podzemlja sputiše me, smrtonosne zamke paduše na me. Ljubim te spase moj, Bože moj, moja pećino, kojoj se utječe, štite Gospoda svog i Bogu svome zavapih ja, iz svoga hrama začumi zov do ušiju. Dobro večer svima, evo par riječi samo o suradnji sa Stjepom. Što reći, to je umjetnik koji uvijek zna što hoće, samim tim je lakše raditi s njim, on sve inicira, sve zna, traži lokacije koje su naravno uvijek i zanimljive i specifične, lijepe, koje davaju jednu dodatnu boju, notu u sve ono što on radi. Moram reći da je do sadašnja suradnja stvarno bila fantastična. Nadam se na obostrano zadovoljstvo. Veselim se i budućoj suradnji. I eto, do sada je to baš bila jedna lijepa sinergija svih nas i nadam se da će tako biti i buduće. Pa sa Stjepom uvijek zanimljivo raditi. Postoji lijepo povjerenje između nas i svaki put kad on zove Mišo, imam neku ideju, ja pomislim, evo ga, idemo sad na vrh planine, na dno mora, snimat jedinstvene kadrove. I stvarno to lijepo uvijek ispada i lako, dosta lako, jer s njime nema puno ponavljanja, odmah kuži, kuži kameru, ja osjetim pjesmu, osjetim energiju odmah o čemu se radi i zaista mogu reći da je to suradnja koja će se nastaviti i nadam se da ću vas nagraditi sa još lijepih spotova i priča. Utječem, štite moj. Hvala ti Isuse što si me doveo na ovu lokaciju, blagoslovi nas svih koji smo bili večeras zajedno. Čuvaj nas u svojoj ljubavi, u svojoj riječi, u svome srcu. Dragi prijatelji, ovim putem vas pozdravljam, blagoslivljam, blagoslivljam vas i vaše obitelji. Evo moje gitare koja se malo i smrzla, mogu vam reći već tu. Pozivam vas, evo dragi prijatelji, da ovo vrijeme, milosno vrijeme, provedete u miru i molitvi. Hvala vam što me pratite, što slušate moje pjesme. Pozivam vas i ovim putem, oni koji nisu, ako bi željeli da kupe moj album, način podržavate mene u ovom mom djelovanju, mom pjevanju, da i dalje nastavim na mom putu, da dalje dopiru Božje riječi u pjesmi, do vas i do drugih, da budemo zajedno u svemu tome. Da nisam ja sam, da ste vi dio mog albuma.
To sve možete napraviti putem moje službene internet stranice www.markos.com, kakav Karlovac, markos.com, i naručiti moj album, a ja vam mogu napisati neku posvetu, koju riječ, i to može biti sjajan poklon za Božić i Novu godinu i za sve blagdane koji dolaze. Bog vas blagoslovio. Hvala vam i vidimo se u nekoj novoj priči. Pozdrav. Valovi smrti okružiše me, prestraviše bujce pogubne, užad podzemlja sputiše me, smrtonosne zamke padoše na me. Zazvah Jahvu gospoda svog i Bogu svome zavapih ja, i svoga hrama začu mi zov, do ušiju mu doprije vapaj moj. Spase moj, Bože moj, moja hridino, kojoj se utječem, štite moj. Ti spase moj, Bože moj, moja pećino, kojoj se utječem, štite moj. Krepostí spase moj, Bože moj, moja pećino, kojoj se utječem, štite.